Pa u ovaj zadnji slučaj ne, i zato bi bio tu oprezan, ne bi komentirao, stvarno to ne znam i ne bi želio ni optuživati gradsku vlast bez nekakvog temelja, ali oni su već imali tu cijeli niz propusta. Dakle, oni su optuživali prvo da je podmetnuto bilo ovo tijelo koje je bilo, na kraju se pokazalo da je to čista laž, tako da se i oni puno vade na ta politička podmetanja, a pokazuju jednu opću nesposobnost. Vidimo ovu situaciju s vrtićima. Dakle, kada lomite stvari preko koljena, idete ukidati mjeru roditelj-odgojitelj, a ta mjera, pa nije Bandić uveo zato, pokojni Bandić, zato što je bio veliki dobročinitelj, nego što je znao da nema dovoljno mjesta u vrtićima. I što vam se sada dogodilo? Oni koji imaju više djece, oni imaju prednost, upisali su djecu vrtiće, a oni koji su vam pljeskali zbog ukidanja mjere roditelj-odgojitelj, koju ste ukinuli jer niste razmišljali što će biti, dakle sad su ti ostali s neupisanom djecom u vrtićima. Dakle, to je kada netko donosi odluke o koje ne promisli i ko ne zna upravlja. Dakle, to je jedna nesposobna ekipa kojoj je u ruke upao glavni grada koja ne zna upravljati, nema upravljački kapacitet. Klub Mosta im je predložio barem nekakvo rješenje ove vrtićke krize u Zagrebu. Mi to rješenje primjenjujemo u Sinju, primjenjuje ga naš Miro Bulj, za djecu koja su neupisana ostala u vrtić, da se roditeljima barem da 200 eura, pa da mogu barem s time za svako dijete, pa da mogu barem platiti nekoga ko će čuvati djecu. Iako to nije rješenje, djeca moraju biti u vrtiću kako bi se i socijalno razvijala, kako bi se družila sa svojim vršnjacima. Dakle, tu se očito ova vlast pokazuje i na primjeru Svetog Duha, i na primjeru vrtića, i na svim drugim primjerima kao ona koja nema upravljački kapacitet.